Sjednica je započela usvajanjem prijedloga rezolucije o izgradnji autoceste na koridoru 5C i brze ceste Žepče-Tuzla, jer je većina vijećnika pohvalila ovu ideju i projekat. Istakli su kako treba lobirati prema višim nivoima vlasti da se pokrene izgradnja pomenute putne komunikacije, kako se ne bi desilo da Zavidovići ostanu slijepo crijevo u saobraćajnoj mreži Bosne i Hercegovine. Sugerisalo se i predlagalo se i predlaže se ova rezolucija kao iznošenje našeg stava da ne ostanemo u blokadi, odnosno da se sa početkom izgradnje priključka na koridor 5C započne dakle u pravcu Zavidovića, jer za sad je neizvjesno kada će započeti izgradnja brze ceste gdje ćemo na neki način biti povezani komunikacijski sa Tuzlom na jedan kvalitetni način. Velika pažnja vijećnika usmjerena je na izvještaj Skupštine javnog komunalnog preduzeća Radnik o radu i financijskom poslovanju za 2020. godinu. Vijećnici su iskazali nezadovoljstvo činjenicom da nisu ispoštovane preuzete obaveze koje se odnose na proširenje obuhvata odvoza smeća na cijelu općinu. U prethodnoj poslovnoj godini ostvaren je ipak pozitivan poslovni rezultat sa neto dobiti od 22.320, čini mi se, konvertibilnih maraka. Nije nam naravno važna dobit, koliko je važno da nije negativan rezultat koji bi eventualno destabilizirao određene funkcije u preduzeću. Ova dobit raspoređena je u skladu sa odredbama statuta na rezerve i na neraspoređenu dobit. Niko ne transportuje otpad na takvu udaljenost. Mi trenutno sad transportujemo otpad 68 km u jednom smjeru, što niko ne radi. Regionalni pristup ne utičemo mi, možda većina vijećnika je ovdje nova. Federalna strategija okoliša, znači je propisana i propisala je regionalne deponije. Nas je obavezala da odvozimo na regionalnu deponiju Mošćanca. Zasigurno je nastojanje završetka ovog projekta, odnosno proširenja prikupljanja i odvoza otpada na ostatak općine, a to je dio mjesne zajednice Pašin Kona koji nije poklopljen i od mjesne zajednice Brezik uzvodno uz dolinu rijeke Krivaje. Pretpostavke imamo namjeru stvoriti i kroz i financijske i tehničke i kroz realizaciju ovog projekta kojemu je općinsko vijeće praktično dalo saglasnost. Izvjestioci po ovoj tački istakli su kako komunalno preduzeće sa 81 uposlenikom radi u dosta otežanim uslovima. Mi nemamo cijenu s prostom reprodukcijom. Znači, mi smo ju usvojili kao takva, stoji u cjenovniku da je prosta reprodukcija. Prosta reprodukcija podrazumijeva da mi nakon amortizacije voznog parka od novca koji imamo kupimo novo vozilo. A mi se falimo u prošloj godini, evo ja prvi kod direktor, da sam kupio za 27.000 kamion 2003. godište. I kažem, trebam ići u proširenje prikupljanja odvoza otpada. Kako? Imam drugo vozilo koje je 2000. godište, 21. godina mu je danas. Iako se vodila intenzivna rasprava o poslovanju komunalnog preduzeća Radnik, vijećnici su na kraju sa 20 glasova za prihvatili njihov izvještaj o radu i financijskom poslovanju. Također jednoglasno je usvojen izvještaj o radu i financijskom poslovanju javne ustanove Centar za kulturu Zavidovići sa izvještajem o radu Upravnog odbora za 2020. godinu. Rad ove ustanove posebno je pohvaljen, jer je i u najtežem periodu napredovao kako kroz kulturne, tako i kroz infrastrukturne projekte. Izvještaj o radu i financijskom poslovanju Lokalne razvojne agencije RAZ DOO Zavidovići i Nadzornog odbora RAZ DOO Zavidovići za 2020. godinu izazvao je dužu raspravu vijećnika s obzirom na to da se agencija našla pred zatvaranjem. Kad timu ne ide, trener se mijenja, ne zatvara se klub. Što se mene tiče, lično, ja za dobrobit agencije sam i tad u septembru mjesecu. Evo i sad javno kažem, ja mogu dati ostavku, možete me smijeniti ako vam je to veće zadovoljstvo, sve jedno je, ali u meni ne treba da bude problem. Mislim, smatram da razvojna agencija i njezin poslovni inkubator, agroinkubator imaju dobru priliku, poslovni inkubator je dobro uređen, sređen, tu je uloženo mnogo para, ne znam, ne bi imalo smisla da se ide u tom pravcu. Geraldina Miličević, pomoćnica općinskog načelnika, upoznala je vijećnike da je problematika vezana za zatvaranje agencije pravno pitanje. Naime, pored općine Zavidovići, jedan od njenih suosnivača bilo je udruženje privrednika koje je ranije ugašeno. Segmente poslovanja sam ja nekako odredio na početku svog mandata prije 4 godine.
smatrajući da ćemo se kadrovski popunjavati i da ćemo to moći iznijeti, međutim, to se u jednom momentu nije desilo, tako da ja znam da imamo tri segmenta, imamo dva radnika, ali eto, nekako se pokriva koliko se može pokriti. Sa 16 glasova za, vijećnici su usvojili izvještaj o radu i financijskom poslovanju Lokalne razvojne agencije RAS d.o.o. Zavidovići, a sa istim brojem glasova i zaključak kojim se zadužuje općinski načelnik i nadležne općinske službe da se angažuju na jačanju kadrovskih kapaciteta agencije te da ju se poveća budžetski transfer. Izvještaj o radu i financijskom poslovanju javne ustanove Centar za socijalni rad Zavidovići sa izvještajem o radu Upravnog odbora za 2020. godinu jednoglasno je usvojen, dok je sa 24 glasa podržan izvještaj o radu i financijskom poslovanju javne ustanove Dom zdravlja Zavidovići sa izvještajem o radu Upravnog odbora za 2020. godinu. Na ovoj sjednici usvojen je izvještaj o izvršenju budžeta općine Zavidovići za period 1.10. do 31.12.2020. godine sa izvještajem o utrošku tekuće budžetske rezerve. Na 42. sjednici održanoj 30.12.2019. godine usvojen je budžet općine Zavidovići za 2020. godinu u ukupnom iznosu 12.284.515,85 konvertibilnih maraka, s tim da je, imajući specifičnu situaciju u vidu prošle godine i oko održavanja sjednice svega ostalog, nije bilo rebalansa, tako, ali je bio određeni broj odluka o uvećanju budžeta i tu se radi u stvari o sredstvima, o namjenskim sredstvima, uglavnom koja su pristizala sa manje više sa viših nivoa vlasti. Kada je u pitanju izvještaj o radu i financijskom poslovanju javne ustanove Javna biblioteka Zavidovići sa izvještajem o radu Upravnog odbora za 2020. godinu, isti je usvojen sa zaključkom kojim se zadužuju načelnik i općinske službe da rebalansom budžeta uvećaju sredstva ovoj ustanovi za nabavku knjiga te obezbeđenje peleta u toku grejne sezone. Vijećnici općinskog vijeća Zavidovići glasali su i za prijedlog odluke o raspodjeli sredstava za redovnu djelatnost mjesnih zajednica u 2021. godini. A također su podržali i inicijativu vijećnika Feridaka Knjaševića da se preko kantonalne direkcije za ceste označi pješački prilaz sa pripadajućim znakovima u ulici Zlatnih Ljiljana na rijeci Gostavić. S druge strane, nije prihvaćena inicijativa kluba vijećnika SDP-a za izradu registra vijećničkih pitanja i inicijativa, kao ni inicijativa istog kluba vezana za osnivanje transfera za mlade i podršku startup poslovnih ideja mladih.